postavljena spomen ploča hrvatskim civilima i braniteljima u Morinju. Mještani blokirali put do nekadašnjeg logora, ali ceremonija ipak održana. Parkinga za osobe s invaliditetom je svakako malo, a i ovo što ga ima zauzmu oni koji ne bi smjeli. 400-tinjak atletičara i 70-tak vozača. U vikendu za nama održano otvoreno atletsko prvenstvo Dubrovnika i 22. automobilistička nagrada Dubrovnika. Poštovani gledatelji, dobar dan, pratite vijesti Libertas televizije. Usprkos negodovanju mještana Morinja koji su blokirali put do nekadašnjeg logora, otkrivena je spomen ploča hrvatskim civilima i braniteljima. Na ploči piše da je tijekom velikosrpske agresije na Hrvatsku na tom mjestu bio logor, takozvani centar Morinj, te da je posvećen zatočenim hrvatskim civilima i braniteljima. Iako se činilo da do otkrivanja spomen ploče hrvatskim civilima i braniteljima u Morinju neće doći zbog blokade puta koju je organizirala nekolicina mještana, svečanost je ipak održana. Crnogorski dužnosnici su poručili da se događanja u nekadašnjem logoru nikad ne smiju ponoviti. I pored fizičkog užasa i straha, daleko je strašnije što ovaj logor u sebi i dalje drži zarobljene umove batinaša, ali i oni koji su im batinu stavili u ruki. Kroz njih logor i dalje opstaje i istrajava kao opomena pakosti i zlobe koja uvijek iz podsvijesti mora da živi. Kroz njega se prepliče i priča o njima i nama u civilizacijskom sukobu vrijednosti i najviših načela. Nama koji predstavljamo onu Crnu Goru koja je klicala oprosti na Dubrovniče je i teže govoriti na takvim mjestima. Mi vjerovatno osjećamo i više srama od onih koji bi to trebali. Ali pred ovim ljudima koji su osjetili svu dubinu ljudskog zla, mrakove, politika, teško je naći prave riječi kada se traži oprost i oni koji nisu krivi. U otkrivanju spomen ploče nazočili su i hrvatski ministri, koji su se zahvalili zatočenicima logora koji su smogli snage i prisustvovali ceremoniji. Zlo nema isprike, ima 1000 lica. Živi u ožiljcima, u njihovim brazdama, gdje je koža najtanja, ali je bol najjača. Prije 31 godinu na ovom mjestu bol se ucrtala u svaki kamen. A ova spomen ploča našla je svoje mjesto točno na onoj crti koja se zrcali u kulturi sjećanja i suočava jedan ponosni narod s grijesima njegovih loših pojedinaca. Ovo je veliki korak za naše dobrosusjedske odnose. Ovo je veliki korak za vaše suočavanje sa prošlošću, kao i za vaš ulazak u europsku obitelj kojoj pripadate. A Crna Gora jest primjer onima koji još uvijek nisu spremni priznati svoju krivnju, suočiti se sa činjenicama i izraziti žaljenje, jer to je preduvjet izgradnje odnosa sa državama u okruženju u korist stabilnosti i napretka naših zemalja. Na ceremoniji je bila i delegacija iz grada Dubrovnika i Dubrovačko-neretvanske županije. Nakon otkrivanja ploče, gradonačelnik Franković objavio je na svojim društvenim mrežama da riječi pokajanja neće izbrisati suze i bol onih koji su propatili Morinje, ali da su iznimno važne za zajedničku budućnost. Istaknuo je da se nada da će se čelnici Trebinja i vodstvo Republike Srpske također suočiti s prošlošću, jer će im tako biti lakše krenuti u budućnost. Prema posljednjem izvješću Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, čak 16% građana Hrvatske ima neki oblik invaliditeta. Tako je 1. rujna u Hrvatskoj živjelo nešto više od 620.000 osoba s invaliditetom. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji taj broj iznosi 13.700. A osim što je generalno jedan od najvećih problema, parkinga za osobe s invaliditetom jako je malo, ali je mnogo onih koji svoje automobile tamo parkiraju, iako mjesta nisu njima namijenjena. Ako treba do butige ili pokupiti goste, samo ću 5 minuta, nije bilo nigdje mjesta. Sve se to čuje od onih koji zauzimaju parking mjesta za osobe s invaliditetom. Prekršaj kao isto što u prometu, kad se ne vežeš za pojas, tako treba i kazniti te, pogotovo kad ljudi, to sam gledao preko televizije,
kad dolaze ljudi sa invalidima pa ne mogu da otvore vrata, pa onda su tu problemi veliki. To bi bili opasni bodovi, definitivno. Nije najgore, mi imam prijatelja isto koji ima teški invaliditet i svako malo se muči sa parkingom. Tako da definitivno kazne poviše 1000 kuna. Ja bi oduzela vozačku dozvolu, jer to je stvarno sramota. Mislim, ono, parkiraš se tu i sad čovjek dođe sa kolicima, ne može izaći, ili što ja znam. Nije u redu, eto, toliko od mene, što ću vam više reći. A nažalost, ni kazne ne sprječavaju ovakve scenarije. I umjesto da žuta mjesta uredno zaobiđu, često svjedočimo besramnom parkiranju preko oznake invalidskih kolica. U tekućoj godini zabilježeno je postupanje po 33 naloga za uklanjanjem nepropisno parkiranih i zaustavljenih vozila zatečenih na mjestima predviđenim za parkiranje osoba s invaliditetom izdanim od strane Upravnog odjela za komunalne djelatnosti, promet i mjesnu samoupravu Odsjeka za prometno redarstvo. U našem obilasku dubrovačkim ulicama nekima nije smetala ni kamera, taman toliko da ih barem posrami. Ja imam tu iskaznicu, ja tu te parkinge ne koristim, ja ti sve što ide, idem ti pješke, obavljam pješke i tako da to uopće ne koristim. Nisam, ne palim auto po 10 dana, eto. Jer sve ono, samo ću parkirat na 5 minuta, samo tu da mi bude bliže, a zapravo nema potrebe za time. Nego treba napraviti više parking mjesta, u gradu tu kritično fali. Mislim, ali se prema invalidima svakako treba pristojno odnositi s poštovanjem. Jer nikad ne znate kad možete postati invalid. A kad bi se s poštovanjem odnosili jednako prema svima, možda bi bilo malo više reda na ulicama pa i manje gužvi. Svakako za prometnu kulturu valja imati malo više razloga od samog udaranja po špagu za prekršitelje. Sigurno se većina ne želi mijenjati za mjesto. O svakodnevnim preprekama, nepristupačnosti važnim ustanovama i ostalim problemima razgovaramo s predsjednicom Hrvatskog saveza udruga osoba s tjelesnim invaliditetom Josefinom Krančec. Budite uz emisiju na dnevnoj bazi odmah nakon vijesti. Znate kako se oni svi pravdaju? Pravdaju se tako da kažu da nema problema. Ako dođe osoba s invaliditetom, na primjer, u zdravstvo ovjeriti nekakvu uputnicu za toplice ili neko pomagalo što se mora na komisiji ovjeriti, nema problema, mi ćemo sići. A oni su na katu, a u prizemlju su iznajmili nekom drugom. Ljudi, pišite projekte, povlačite novac, pomozite svojoj lokalnoj sredini. U krajnjem slučaju, ako zaposlimo nekoga, ako smo zaposlili 4 ljudi po nekom projektu, 2, pa ti novci ostaju u toj lokalnoj sredini. Tu se troše ti novci, tu potpomažemo i lokalni proračun u krajnjem slučaju. Plaća se i doprinosi, i poreze i sve. Dakle, samo zapošljavanjem, pisanjem i kvalitetnim provođenjem projekata možemo puno napraviti i stvoriti dodanu vrijednost. U vratima od Pila danas je započela sanacija oštećenih kamenih Meštrovićevih skalina. Prema nalogu Upravnog odjela za komunalne djelatnosti i mjesnu samoupravu grada Dubrovnika, ugovorni izvođač tvrtka Građevinar Kvelin DD izvodi sanaciju skalina u vratima od Pila. Navedena tvrtka izradila je projektnu dokumentaciju za radove, a za iste je ishođeno prethodno odobrenje konzervatorskog odjela u Dubrovniku. Radovi sanacije skalina tehnikom štokanja kamena, kako bi se povećala sigurnost kretanja, izvodit će se tako da ne ometaju kretanje pješaka pri ulasku i izlasku iz povijesne jezgre. Vrijednost radova iznosi 8500 kuna plus PDV s očekivanim završetkom od 7 do 10 dana, što će ovisiti o vremenskim uvjetima. U sklopu projekta Ujedinjene generacije Centra za karijere mladih organizirao se ribarski turnir i za umirovljenike i za mlade. Uz hranu i piće i stari i mladi družili su se i naučili ponešto o tehnikama ribanja. Mija Josipović. Nikad nije prerano ni prekasno za nova iskustva. To su dokazali i umirovljenici koji su ovaj dan proveli u druženju i ribanju na brodu. A evo malo da izađemo iz kuće, ja? Jer smo jako dugo doma bili, 2 godine. Nismo se puno družili, ali evo sad nam prilika postoji pa ćemo, ja. I bit će nam, nadam se, prekrasno, ja. Vrijeme nam je lijepo, sunce, nema kiše.
i bit će sve u redu, će biti ja. Ja ne znam ni bac, ja ne znam. Jeste spremni naučiti ili? A, no što, ne bi. To muž riba. Imamo jednog ribara u obitelji, ja nisam baš sklona tome. A druženje sa svojom generacijom i s mladom generacijom. Svako druženje donese nešto pozitivno, po mom mišljenju. Ja sam u ovome, u Hrvatskoj stranci umirovljenika, pa me zvala gospođa Olga Murati da malo idemo na izlet. Eto, toliko. Ne znam, u stvari ne znam točno ni kakav je plan ni što, ali drago mi je, ili ne volim stadoma, ja vam volim ići na izlete, družiti se i tako. Osim umirovljenika, na brod su se ukrcali i mladi Erasmus studenti, članovi Centra za karijere mladih i domaći studenti koji su htjeli provesti vrijeme sa starijima i naučiti od njih tehnike ribanja, ali i podružiti se. Jako se veselim lijepo provedenom vremenu sa svojim prijateljima i možda naučim kako se riba i jednostavno uživam u prelijepom vremenu. At least to catch some fish and have a good time, eat something nice. Nadam se da ću loviti ribu, lijepo se provesti, pojesti nešto fino i provesti se s prijateljima. Ribao sam prije sa svojim bratom, znam kako baciti udicu, ali nisam još baš dovoljno iskusan u ribanju. Druženje se odvijalo u sklopu projekta Ujedinjene generacije kojeg provodi Centar za karijere mladih. Sam naziv projekta ujedno je i njegov cilj. Danas imamo prezentaciju ribolovnih tehnika s našim iskusnim umirovljenicima i mladima. Gradimo jedan most međugeneracijske solidarnosti i jedan prijenos vještina između mladih i starih i kroz jedno zabavno druženje na jedan zabavan način i edukativan, da zapravo i naučimo mi nešto od naših umirovljenika i da zajedno se dobro zabavimo i iskoristimo ovaj lijepi dan. Ovo je jedna od posljednjih aktivnosti koje se odvijaju u okviru projekta, a svi oni koji su danas sudjelovali stekli su novu vještinu ili izbrusili staru. U posljednja 24 sata zabilježena su 43 nova slučaja zaraze koronavirusom, te je broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 4186. Među njima je 521 pacijent na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 15 pacijenata. Preminulo je 15 osoba. U našoj županiji u proteklom tjednu zabilježeno je 98 novih slučajeva zaraze koronavirusom. U općoj bolnici Dubrovnik trenutno je hospitalizirano 8 osoba pozitivnih na koronavirus. U organizaciji Zajednice tehničke kulture grada Dubrovnika i Dubrovačko-neretvanske županije te Hrvatskog astronomskog saveza obilježava se Svjetski tjedan svemira. Sinoć u noći punog mjeseca od 20 do 22 sata održano javno promatranje mjeseca, Jupitera i Saturna teleskopima na Porporeli, dok će se dnevno promatranje Sunca održati na istom mjestu utorak od 10 do 12 sati. Mala škola astronomije odvijat će se i danas i sutra od 19 do 21 sat u Centru za mlade Dubrovnik, a namijenjena je učenicima osnovnih škola od 1. do 4. razreda. Na istom mjestu danas u 18.30 otvara izložba Život zvijezda. U srijedu 12. listopada od 16 do 18 sati radionicom o Suncu, također za učenike od 1. do 4. razreda osnovne škole, završavaju ovogodišnji dani astronomije. Sport. Spektakl na cesti od mosta do Osojnika pružilo je 70 vozača na 22. nagradi Dubrovnika. Bila je to zadnja utrka brdskog prvenstva Hrvatske. Slavi Župa Racing kao momčadski prvak te Dejan Dimitrijević kao ukupni prvak na brdskim utrkama. Iako Duba nema, ništa nije tako da je on tu. On je jedan poseban bio mitski lik. Uspjeli smo, znači ja mislim da bi on bio zadovoljan. Prošle godine nas je testirao, ove godine smo napokon napravili to onako kao da je normalno, uzmimo jedna normalna trka u kojoj se uživali čak evo. Pa staza meni je odlična, jako mi se sviđa, ima taj poseban karakter koji nema nikod jedne druge staze i jako mi se, velik mi je gušt voziti na njoj. Jako sam ponosan na sezonu, na to što smo se ostvarili tijekom ove sezone. I zahvalan sam naravno svim sponzorima, cijelom timu obitelji i svima koji me prate. I nadam se da će sljedeća godina biti još bolje od ovog.
Detaljnu reportažu moći ćete pogledati večeras u 21 sat u emisiji Južna tribina. A u subotu se na Lapackom stadionu držalo četvrto izdanje otvorenog atletskog prvenstva grada Dubrovnika. Kao i uvijek okupio se veliki broj mladih atletičara. Trčanje, skok u vis i udalj, bacanje vorteksa i kugle. Discipline su koje su okupile mnoštvo mladih na Lapackom stadionu, na otvorenom prvenstvu Dubrovnika u atletici. Pa vrlo sam zadovoljna jer ovo svake godine okupljamo sve više i više natjecatelja. Ove godine 450, 18 klubova, Sarajevo, Crna Gora, Split, Zadar, Zagreb. Znači svi su se klubovi odazvali i dali podršku klubu, jedinom klubu u Hrvatskoj koji nema atletsku stazu. Uvjeti nisu dobri, ali ipak nekako se uspije i trenirati i osvajati zlato, što je posebno drago onima koji su na domaćem terenu. Super mi je. A kakav je osjećaj u sebe doma osvojiti prvo mjesto? Pa jako lijep osjećaj. A zašto se time baviš, zašto si to odabrala? Pa zato što volim trčati, baš mi je lijepo. No zadovoljstvo nisu krili ni oni koji su do Dubrovnika trebali i doputovati. S medaljama oko vrata prisjetili su se zašto se bave atletikom. Atletikom, od kad sam mali, sam bio dosta živahno dijete i onda su roditelji htjeli da me stave negdje. Ja sam asistirao da htio sam da to bude atletika i eto me sad i dalje trenira. Pa sport je nekako opušten, nije kao ostali sportovi u atletici. Prvi mi je put bio i evo posrećilo mi se. Moram te pitati, jesi li zadovoljna, kako ti je ovdje, kako ti se sviđa? Super je i zadovoljna sam svojim rezultatima. Volim ovo od malena stvarno. Počela sam da bi se bavila prvo fizičkim aktivnostima i radi košarke. I onda mi se svidjela, ona se nastavila. A kao i svake godine, nakon euforije, sreće i veselja, ostaje samo neadekvatan stadion, u kojem bi organizatori, ali i oni koji su osvojili niz medalja za klub, mogli pričati danima. Mi smo kao klub imamo želju da naša djeca ne osvajaju samo medalje na tuđim stadionima, nego i da se ovdje, da osvajaju ovdje medalje i da se ovdje odvijaju državna prvenstva i da kraljica sportova napokon dobije svoj dom u ovom Dubrovniku. Pa da, definitivno bi se trebalo više ulagati u atletiku u Hrvatskoj, pogotovo ovdje, znači da djeca imaju adekvatne uvjete za normalan razvitak. No dok ne zaživi dugogodišnji san u atletskoj stazi, Dubrovački klub i dalje će nastaviti s čarobiranjem i organiziranjem prvenstva, za koje, nažalost, zapravo uopće nema uvjete. No nisu trčale samo mlade nade atletike. Održane su revijalne utrke građana i trenera. Nova revijalna utrka ove godine bila je za dubrovačke medijske djelatnike i to na 60 metara sprint. A tu se imamo čime pohvaliti. U muškoj kategoriji najbrži je bio Rafael Barkidžija, a u ženskoj Mirela Zijadić, dobro poznata lica s Libertas televizije. Srebro je u ženskoj konkurenciji osvojila Rela Petric, također dio naše ekipe. Braniteljski sajam otvoren je u parku Luja Šoletića. Osim starinskih artefakata i ratnih predmeta, na sajmu se mogu vidjeti i domaći autohtoni proizvodi OPG-ovaca iz cijele Hrvatske. Razne rukotvorine i domaći prehrambeni proizvodi mogu se vidjeti na sajmu pod nazivom Samo Hrvatsko. Građani su rado došli pogledati što se sve nudi. Namjeravamo kupiti, ali super, i vidjela sam na ovom moga školskog prijatelja jednoga, Buca, i tako lijepo je. Je strašno sladak, vidim ima meda, odličan, super je. Upravo med tražim, malo fali na cukara pa da pojačamo malo. I dok su neki došli tek razgledavati, neki su došli kupiti ono što ih je najviše oduševilo.
Svoje su proizvode građanima predstavili OPG-ovci iz Splita, Drniša, Bjelovara, otoka Hvara i mnogih drugih hrvatskih gradova. Ja i otac proizvodimo eterična ulja, a mama radi balzame i sapune, znači od tih istih eteričnih ulja. Tu smo, ja mislim, drugi put na ovom sajmu, tako da, znači imamo tri vrste lavande, dvije autohtone lavande sa otoka Hvara, jednu latifoliju, imamo čempres, bor, tršlju, mirtu, kadulju, smilje, čempres, lovor, znači 20 vrsta eteričnog ulja. Dosta ovih minerala i kristala potječe sa područja Republike Hrvatske i ja ih na neki način obrađivan, sortiran, slažen, otkrivan o čemu se radi. Jel? I kažu da, oni koji su bili više u ovom poslu od mene, kažu da svaki kamen pruža tri zadovoljstva. Jedno zadovoljstvo prvo je kad ga nađete, jel? Drugo zadovoljstvo kad ustanovite o čemu se radi i treće zadovoljstvo je kad ga prodate. Sajam je u sklopu Good Food festivala u organizaciji turističke zajednice grada Dubrovnika, a ostaje otvoren do vikenda. U nastavku vijesti donosimo pregled servisnih informacija. Ostanite s nama. Zbog planiranih radova na niskonaponskoj mreži, utorak u vremenu od 9 do 16 sati bit će obustavljena isporuka električne energije u ulicama Međine, kućni brojevi 8, 10 i 10b i šetalište Marka Marojice, kućni brojevi 12, 15, 16, 17 i 18. Zbog sanacije kvara na vodovodnoj mreži na križanju ulice Andrije Hebranga s ulicom Svetog križa u periodu 12. do 14. listopada promet će se odvijati uz regulaciju semaforima u vremenu od 8.30 do 14.30, dok će se nakon tog vremena postaviti čelični lim kako bi se promet odvio neometano. Stoga se mole svi sudionici u prometu da svoje kretanje prilagode navedenoj regulaciji. Dežurna ljekarna je Gruž. Hrvatska narodna banka objavila je kako će bankomati isplaćivati novčanice od 50 ili 100 eura, više u poslovnim vijestima. Uvođenjem eura 1. siječnja iduće godine s bankomata će se podizati novčanice od 10 ili 20 eura, a i traženi iznosi kao što su 50 i 100 eura isplaćivat će se u novčanicama od 10 i 20 eura, kaže u Hrvatskoj narodnoj banci. Do uvođenja eura ostalo je još nepuna 3 mjeseca, pri čemu će se u razdoblju od 15. do 31. prosinca uvesti beznaknadno podizanje kuna na bilo kojem bankomatu. Ono će se zadržati do 15. siječnja kako ne bi došlo do negativnog utjecaja na dostupnost gotovine u kunama. HNB je izdao i preporuku bankama da i u razdoblju od 1. listopada do 31. prosinca ukinu potrošačima naknadu za polog gotovog novca kune na svoje račune, kako bi se građani motivirali da i prije dana uvođenja eura polože kune na svoj račun. Tako će se sredstva automatski konvertirati u eure i smanjiti vršna opterećenja na cijeli sustav u razdoblju nakon 1. siječnja, ističu iz HNB-a. Čini se kako YouTube na bilo koji način želi nagovoriti što više svojih korisnika da plaćaju premium sadržaj. Nova strategija mnoge bi korisnike mogla naljutiti. Brojni korisnici u posljednje vrijeme kritiziraju Google jer je kompanija povećala broj oglasa koji se korisnicima prikazuju tijekom trajanja videozapisa na YouTube-u. Veći broj oglasa naravno znači i više novaca za tu kompaniju, no mogao bi utjecati na povećanje broja korisnika YouTube Premiuma, jer bi se dio korisnika koji ne želi gledati toliko reklama mogao odlučiti na plaćanje mjesečne pretplate. Podsjetimo, onima koji plaćaju pretplatu ne prikazuju se oglasi. Drugi način s kojim žele korisnike motivirati na plaćanje pretplate je s prikazivanjem sadržaja u 4K rezoluciji samo za korisnike YouTube Premiuma. Iako službenih informacija o tome iz Googlea još nema, više korisnika na forumima prijavilo kako im se prikazuje obavijest da žele li određeni video pogledati u 4K rezoluciji, moraju aktivirati pretplatu.
Za sada se ova obavijest prikazuje korisnicima mobilnih uređaja unutar mobilne aplikacije za YouTube, a ne i na računalima i TV aplikacijama, tako da nije poznato namjerava li Google omogućiti 4K videozapise kroz pretplatu samo na pametnim telefonima ili na svim uređajima. S obzirom na to da mnogi korisnici danas imaju 4K televizore i monitore, jasno je kako ih ovaj Googleov potez, ako ga zaista uvedu, sigurno neće oduševiti, jer osim ako ne budu plaćali mjesečnu pretplatu, više neće moći gledati videe na toj rezoluciji. Očekuje nas nešto nestabilnije vrijeme s mogućom kišom. Pogledajte vremensku prognozu. Danas promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima te ne posve stabilno, a prema večeri mogući su lokalno izraženi pljuskovi s grmljavinom. Puhat će slabo i umjereno jugo, na samom jugu popodne u jačanju. Najviša dnevna temperatura većinom od 20 do 24 Celzijeva stupnja. Lapad, Gružmo, Košica, Gorica 21, Župa Dubrovačka, Gruda i Cavta 19 Celzijevih stupnjeva. Korčula, Trsteno 20, Mljet 18, Lastovo, Ston, Metković 21, Ploče 19 Celzijevih stupnjeva. U većini krajeva djelomice sunčano uz prolazno povećano na oblaku iz koje lokalno može pasti malo kiše. Oblačnije će biti u Dalmaciji gdje je kiša vjerojatnija pojava, a još u noći ujutro na jugu će biti izraženih pljuskova s grmljavinom uz mogućnost grmljavinskog nevremena. Na Jadranu umjerena bura, a na jugu još u prvom dijelu dana jako jugo. Najniža jutarnja temperatura od 12 do 17, a najviša dnevna od 20 do 25 Celzijevih stupnjeva. U prvom dijelu dana na području cijele zemlje biometeorološke prilike će biti razmjerno povoljne. Prema kraju dana uz više oblaka i jačanje vjetra južnih smjerova biometeorološke prilike će se kvariti ponajprije na području južnog Jadrana. Posjetljivi meteoropati predvečer mogu osjećati pojačani umor, a kronični bolesnici jačanje vremenski uzrokovanih zdravstvenih tegoba. Poštovani gledatelji, toliko za danas u vijestima Libertas televizije. Za koji trenutak počinje emisija na dnevnoj bazi. Ostanite uz naš program. Do sutra, lijep pozdrav!